Dragi učenici, danas ćemo otkrivati vrata hrvatske moderne, no nećemo to učiniti na običajan način. Na putu hrvatsku modernu zakoračit ćemo pjesmom Mladoj Hrvatskoj Antona Gustava Matoša, koja je i svojevrsni poetizirani program hrvatske moderne. Pa čitajmo skupo. Anton Gustav Matoš, Mladoj Hrvatskoj. Naš ukus samo rijedak dojam bira i mrzi sve što sliče frazi i pozi. Tek izabranom srcu zgori lira i nini pjesma koju viču mnozi. Naš stih je život što dušu svira, što može reći proza, dajmo prozi, a strofa treba magijom da bira i budi u nama ono gdje su bozi. U vijeku kada misli svaka šuša, mi nimfoleti skladno osjećajmo, jer cilj je svemu istančana duša. Ljepoti čistoj himnu zapjevajmo, božanski satir kada milost dade za cvjetni uskrs hrvatske plejade. Iako su modernisti dijelom antitradicionalistički orijentirani, razvidna je forma soneta koja je i po njihovu ukusu i sudu svojom ljepotom i formalnom savršenošću apsolutno nenadmašna. Preto kroz pjesmu možemo pratiti konkretizaciju srodnih pa i protuslovnih motiva, strofe ovoga soneta mogu se motriti kao zaokružene, sadržajno i formalno zaokružene cjeline. Pa krenimo od prve strofe. Vratimo se tekstu, pogledajmo prvi stih, pokušajmo izdvojiti tematske riječi i postupno otkriti postulate pjesnikove poetike. Prva strofa zapravo ilustrira odnos između umjetnika, umjetnosti i konzumenata ili ljepše rečeno ljubitelja, obožavatelja hladne, savršene, uzvišene ljepote umjetnosti. Prva tematska riječ koju sam izdvojila je riječ ukus. Što nam ona govori? Modernisti se obraćaju čitateljima, ali ne bilo kakvim čitateljima. Obraćaju se s čitateljima odjegovanog književnog ukusa, obrazovanog, načitanog, s iskustvom najuzvišenijih umjetničkih ostvarenja. Čitateljima spremnim za cjelovit umjetnički doživljaj pjesme. Sljedeća riječ koja mi je zaintrigirala je riječ rijedak, koja je vezana uz imenicu doj. O čemu se tu radi? Umjetnička djela su savršena i kao takva uzvišena, rijetka i istina. Evo ocjena malosti. Naš ukus samo rijedak dojam bira. Dakle, Matoš bira izabrati glagol birati kako bi osvijestio da ljubitelji hladne ljepote vrše izbor, odabir, selekciju, da su oni istančanog, profiljenog ukusa i da kao takvi su iznimno zahtjevni i izbjegljivi. Sljedeći stih izgovorit ću u cijelosti. I mrzi sve što sliči frazi Bog. Taj stih po mom sudu vrlo snažan. On govori o tomu kako je imperativ umjetnosti, originalnost, neponovljivost, unikatnost. I izražava u isto vrijeme svojevrsni i sasma nedvojbeni prijezir spram ponašanja, plagiranja i stvaranje efekta podilaženja ukusu.
Šećući pjesmom susreće nas sintagma izabrano srce i riječ alela. Koga predstavlja sintagma izabrano srce? Pa uski krug privilegiranih duša koje mogu stvoriti, razumijeti umjetnost, duše kojima je ista ta umjetnost namijenjena. A lira, naravno, simbolizira umjetnost. Ovim stihom se otvara teza o larpulatizmu, odnosno shvaćanje da je umjetnost sama sebi svrhom. S larpulatizmom smo se upoznali radeći modernističke pravce u europskoj književnosti. Pjesma završava stihom i nije pjesma koju viču mnozi. Ovdje je sasma razvidno elitističko poimanje umjetnosti. Istinska umjetnost lišena je svakog društvenog, političkog, dnevnog i inog konteksta. Također otvara se ovdje i relacija, bolje reći sukob, pojedinca i mase. Umjetnost mogu dosegnuti samo izabrani, a komercijalni element kao instrument podilaženja masi je u totalnom protuslovju s larpulatizmom i s umjetnošću kao nečim savršenim, uzvišenim, hladnim i prekim. Druga strofa slika relaciju umjetnika umjetničko djelo. Izdvojila sam riječi stih, život, duša. Vrlo često se pitamo što je to život. A što je život za umjetnika? Život za umjetnika je tek materijal, tek sadržaj za stvaranje umjetnine, odnosno duhovne tvorevine, a ne puki odraz stvarnosti. Dakle, naša često rabljena metafora zrcala je u ovom kontekstu apsolutno irelevantna. Dalje, otvara se odnos proza strofa. Dakle, sljubljuju se ili sučeljavaju se različiti književni rodovi i različite književne vrste. Matoš kaže, ono što je prozino, dajmo prozi, ali strofa, odnosno poezija nam daje ono zbog čega nas zovu bozi. Iz tog stiha mi zapravo uviđamo estetsku dvojnost cjelokupnog Matoševoga opusa. To jest mogućnost podjela njegove poetike na dvije dimenzije, na dvije esteticističke dimenzije. Esteticističku, koja u svojoj osnovi ima kult ljepote, i antiesteticističku, koja je u svome temelju implementirala i estetiku ružnoće, i humor, i ironiju, i mnoge druge stvari koje su u totalnom protuslovlju s kultom ljepote. Ova druga strofa završava nekako misteriozno, tajanstveno, čarobno, čarobirajuće. Izdvojila sam riječi magija i bozi. Bozi, poetiza, skraćena, množina, bogovi. Što poručuje Matoš? Poručuje da esteticistički užitak ne pokreće dnevne stvari. Esteticistički užitak pokreće ono iracionalno, mistično, transcendentno, metafizičko u čovjeku, u nama, ono čime vrišti ljudska priroda, a što je ponajbolje opisao Charles Baudelaire u stihovima iz pjesme Suglasja, ushite i dušu ćutila nam slavi. Intermezzo, uživajmo malo u Apolonu, Bogu ljepote i umjetnosti. Treća strofa zapravo je bremenita, odnosno bogata tematskim riječima, koje onda slažu postulate
koji zapravo kreiraju pjesnikovu poetiku. Izdvojila sam riječi vi kao vrijeme, misli, šuša. Jesam govorio o bespolnom vremenu, bez smisla i perspektive, vremenu koje je ispunjeno banalnostima, koje degeneriraju svijet. Zapravo, on ovdje apstrahira mediokriterstvo kao kriterij za društvenu afirmaciju. Ovdje motiv šuše, mnogi među vama ne znaju uopće što je to šuša, to je čovjek bez značaja, nepostojan, banalan, ništa. Niš koristan, estetski crv, kako bi rekao Krleža. No, uz te šuše zapravo Matoš vrlo ozbiljno otvara jedan društveno štetan fenomen koji se može povezati i s metaforom kaljuže poznato nam još od doba Silvija Strahimira Karančevića. Dakle, te šuše, ljudi bez značaja, ljudi koje društvo vode degeneraciji, oni misle, dakle, kreiraju, organiziraju, vladaju, uređuju stvari, svijet, kulturu, književnost, umjetnost. Mišljenje je za Matoša privilegija uzvišenih duhova. I on o šušama koje misle, zapravo stvara jedan vrlo zanimljiv oksimoron, govori s puno ironije, cinizma i kritike. Nasuprot šušama koje bi trebalo apsolutno zašutjeti i marginalizirati, on suprotstavlja nimfomane, odnosno pjesnike koji su miljenici muza i ljubitelji i tvorci hladne i uzvišene ljepote. Umjetnici su superiorni svijetu, svijet ih ne razumije, vrlo često ih anatemizira, ali i ekskomunicira iz društva. Treća strofa završava motivima, odnosno tematskim riječima koji se tiču cilja umjetnosti i konzumenta umjetnosti, odnosno istančanih duša. Matoš varira neke motive više puta kako bi nam utvrdio zapravo svoje poetičke postulate i svoje poimanje umjetnosti. Svrha poezije, odnosno cilj je poezije sklad, istančanost i čista ljepota. Kome je takva poezija namijenjena? Istančanim, privilegiranim, izabranim pojedincima koji su blagoslovljeni ne samo darom poimanja, nego i darom stvaranja. Još jedan kratki intermezzo. Zaigrane. Četvrta strofa. Četvrta strofa je posve netipična u odnosu na prethodne tri. Ona je tako zanosna, uzvišna, prpošna. Matoš govori o ljepoti, o himni. Ljepota je uzvišena. Umjetnost mora biti skladna s uzvišenošću forme koju je cilj proslaviti, izraziti najviše štovanje, divljenje, obožavanje. A što to može prikladnije nego forma himne? Ovdje je motiv iz antičke mitologije, satira. Pjesnici su miljenici satira. Tu Matoš objedinjuje dvije poje. Antičku i modernističku. Objema je zajednički kult ljepote i savršenstvo forme. I na koncu pjesnik završava iznimno optimistično, radosno, mogli bismo reći, s puno emocija i lijepih nadanja u razvoj hrvatske poezije. Koristeći riječi Uskrs i Plejade, Matoš nam navješćuje jedno novo vrijeme, jedno bolje vrijeme za hrvatsku poeziju. Dragi moji učenici, nakon što su naznačili neke od značajki pjesme, vaš je zadatak u esejističkoj formi razložiti tri temeljna obilježja modernističke poezije u hrvatskoj književnosti po vlastitom izboru. Hvala na pozornosti.